Pozdrav ekipa, evo nas ponovo, tribina emisija u starom ruhu, no malo po malo, a to što vidite sljedećeg tjedna, idemo i u novo. I današnja tema se nekako nametnula sama od sebe, a ona je da, izgubili smo od Španjolaca 6-0 i sad ćemo vidjeti, je li to katastrofa? Ili je to nešto što je onako, pa nema veze. Ne? I šta to znači zapravo za budućnost Hrvatske? Tako da eto, to je teza koju ćemo danas nastaviti. Ok, ekipa, prije nego krenemo, subscribe-ajte se na ovaj kanal i share-ajte ovaj video ljudima koje znate, jer pokušavamo uvijek biti aktualni i uz svu našu metodologiju, data science, do znači, community inputa, davati najbolje odgovore koje možemo. Tako da eto, share-ajte. Dobro, Joe, ajmo samo dati malu rekapitulaciju, da postavimo neki osnovni okvir. Dakle, Hrvatska igrala dvije utakmice, prva je bila prijateljska, 1-1 protiv Portugala. Samo malo onako uskočiti, kako se to činilo? Pa ne, utakmica protiv Portugala, to su mislim komentirali, da mi je bilo ok, bilo je nekih igrača na koji se vidjela da se Kovačić može u neko određeno ulozi biti dobar, biti koristan za reprezentaciju. Pjaca je pokazao neke bljeskove da bi se možda mogao vratiti u nekakvu svoju staru formu, i ono, općenito testirali se Pjaca, Santini, Livara. Mislim, Pjaca je jako dobro, moram priznati. Mislim da već dugo nije odigrao ono, jednu baš solidnu utakmicu za reprezentaciju. Da, sjećam se jednom pričao s bratom da je baš, kaže, uspoređivao Euro 2016. i ova sada na svjetskom prvenstvu i da je puno drugačija struktura njegovog tijela bila, tip puno više mišića imao 2016. kad je bio, znamo kakav je bio, koliko je uopće važan bio s klupe, pa ono bio probojniji, nemam pojma, i sada nakon nekih priprema jedne, dvije da bi se mogao vratiti na tu razinu. Da, možemo se složiti. Ok, i onda se dogodilo taj fijasko, izgubili smo naime 6-0 protiv španjolske reprezentacije, utakmica je odgledala otprilike ovako. Prvih 20 minuta Hrvatska vrlo dobra, ja bih rekao. Imali smo 2-3 vrlo izgledne prilike, jednu Santini, i Rakitić, i Perišić, dakle bilo je tu doista svega. Hrvatska je lagano mogla tu i povest, i onda prvi gol je Vatrin totalno presjekao, prije toga je ozida Vrsaljka, i onda six pack. Dakle, pola tucita golova se kasiralo, i sad, znaš ono, treba vidjeti, koja je bila neka tvoja prva reakcija na to? Onako na prvu gol. Pa gledaj, mislim, kao viceprvaci to je ogromna sramota. Znači viceprvaci svijeta, 6-0 izgubit protiv Portugala, 1-1, to je bilo baš onaj rezultat i na koji sam mislio tijekom utakmice, evo, došli smo na neku razinu gdje možeš parirati bilo kome, znači bilo kojih europskih reprezentacija svjetskih, onda dođe Španjolska i nakon 20 minuta koje su stvarno bile dobre od hrvatske reprezentacije, te potpuno smrlo. Da, ajmo vidjeti koji su bili uzroci, znači, toga poraza, ne? Jer Zlatko Dalić je rekao, glavni uzrok je bio taj, na to ćemo se vratiti malo kasnije, što igrači nisu igrali jedan za drugog. Ja bih rekao da to nije bio uzrok. Dakle, ja bih rekao prvi uzrok ozljede. Ozljede slash izostavnici. Znači, umirovili su se Mandžukić, Subašić i Čorluka, recimo Subašić i Čorluka nije važno, ali s Mandžukićem smo izgubili jedan napadača, Kalinić se posvađa, nema ga, ozljeda Kramarića, znači nemamo ni jednog standardnog napadača. Ozljeda Strinića. Ozljeda Strinića, to je bolest. Da. Ko zna kada će se obratiti, hoće li se više ikad. Ozljeda Rebića. Lovrena. Ozljeda Lovrena. I onda još ozljeda Vrsaljka i činjenica da Modrić je za Real Madrid odigrao jednu pravu utakmicu od 60 minuta i to bi jedan od loših na terenu protiv Levante. Znači, praktički nismo imali cijelu momčad. E sad, koliko je to po tebi alibi? Pa mislim, čak ne bi nazvao ni alibi, to je ono realno stanje stvari. Sad da je on to govorio, vjerojatno bi se to smatralo zašto se sad vadi na to, ali to je realno stanje stvari, jer baš ako usporedimo reprezentaciju koja je igrala na prvenstvu, ono, koji ostao isti, ostao je Perišić da je igrao, Modrića nećemo ni nazvati da je igrao utakmicu, jer Perišić se nije ni pojavio, ostao ti je Rakitić, Brozović i to je to otprilike, još Vida. I Vida poluozvić. Da. Dakle, praktički, ono, izgubio si cijelu jezgru ekipe, igra se sa potpuno novom momčadi i sad se može reći, ok, ali ne smije se toliko rasprodavati ugled lagano, da, možemo se složiti. Ali onda na drugi aspekt, znači imaš taktički aspekt. Igralo se vrlo, vrlo ambiciozno. Jel se s obzirom na sve te ono, ozljede, umor i sve ostalo, trebalo izaći toliko ambiciozno ili zapravo posljedica toga da se tih prvih 20 minuta jurnalo prema napred uvjetovalo onda taj prekomjerani umor? Ili je se dogodilo nešto psihološko? Pa ne, mislim da je dosta uvjetovalo to što smo mi jurcali za njima, ali ipak to je Španjolska. Mi smo njima presjekli tri lopte u opasnoj zoni, Rakitić imao dosta dobre prilike.
da poentira nakon toga, ono, ne možeš za Španjolskom tako otrčati. To smo znali prije početka utakmice, mada, eto, pokazali smo ti uvodnih 20 minuta da smo mogli. Kasnije, kad se i Vrsaljko ozlijedio, to, mislim, je utjecalo vjerojatno psihološki na ekipu, ali puno više, mislim, da je utjecalo umor i da, nesposobnost. Da, znači, prvo izostanci, jer znamo, ok, Hrvatska je reprezentacija koja ima prvu postavu i još 2-3 igrača. Mi nismo ko Španjolska, Njemačka ili Francuska, pogotovo Francuska i Španjolska, da imamo 4 postave. Pa onda 70. naš igrač je, mislim, gdje je ono jedan Marcos Alonso uopće ne ide na prvenstvo. Da. Ne? To nije nešto što se mi možemo priuštiti, ne? Ili Lajvin Kurzava. Znači, to se mogu priuštiti Španjolska i Francuska. Nama kad izostane 10 igrača, to je veliki problem. Ali jedna druga stvar mene naročito brine, a nešto u čemu se može vidjeti trend, do duše, možda je to malo i zloupotrebljavanje statistike, ali ajmo sve jedno reći. Znači, Hrvatska imala 2 ekstra uspješne natjecanje u prošlosti prije ovog finala. To je bio svjetsko prvenstvo 98. u Francuskoj i Euro 2008. koji nije toliko rezultatski uspješan koliko je bio igrački vrlo, vrlo dobar. I onda zapravo dva naša najgora poraza, 2-0 protiv Irske, zbog kojeg se onda možda kasnije nismo ni kvalificirali 2000 na Euro, te 4-1 protiv Engleske, zbog kojeg se onda možda kasnije nismo ni kvalificirali na svjetsko prvenstvo, su došla baš nakon tih ciklusa kao prvo okupljenje reprezentacije. I sad, jel mi tu imamo neki trend da kad ostvarimo veliki rezultat na nekom natjecanju, da onda poslije toga se jako, jako teško vraćamo u neku normalu? Pa mislim da, to je baš što se najavio, možda za zloupotrebljavanje. Ne, to je zloupotrebljavanje, ali pričamo o mentalitetu. Da, zbog narativa, ali mislim, gledaj, uzmi u obzir da 96. isto bilo relativno uspješno prvenstvo, bez problema, da nije bez problema, smo se kvalificirali, 98. ali kvalificirali smo se. Isto je europsko prvenstvo, kad je to bilo 2012. isto bilo dosta uspješno. Bez problema smo se kvalificirali relativno, 2014. kvalificirali smo se. Tako da ne znam koliko ima toga, ali možda onda dobro da je to nije u kvalifikacijama, nego da se imamo Ligu nacija, da se tu ispucamo su svim tim porazima. Da, ja bih rekao da to nije jedno s drugim u vezi, zanimljivo je onako ko fun fact, da. Ne? Ali da postoje dosta sličnosti, ono što mene najviše brine, između ove generacije i one koje je 98. bila srebrna, to je zbrončena u Francuskoj. Dakle, isto je jezina momčada igrača 30 godina ili 29, 28, isto kao ko će se oprostiti, ko neće, pa Šuker više može, ili Boban više može, šta s prosinečkim i tak dalje. Ko što je sad situacija, šta Modrić, šta Rakitić, ne, Mandžukić je otišao, pa ko sad umjesto njega, što ovi. I mislim da tu za nas ono postoji zapravo jedna zamka koja se vidjela i na ovoj utakmici protiv Španjolske. Pa da, mislim, postoji ta opasnost da previše ostare reprezentativci i reprezentacije. Mislim, događalo nam se i u povijesti, ne znam, uzmemo i Pletikosu koji se praktički osramotio protiv Brazila na prvenstvu. I ono, gdje je realno, ne kažem da smo zbog njega ispali, ali on je bio jedan od velikih krivaca. Mislim, Šuker, Bokšić i cijela ta ekipa, što su igrali 2002. nisu trebali biti u kontroli reprezentaciji. Tako da, ono, veže se to, iako sad ne bih rekao da su možda ova ekipa prestari, ono, prostili su i Subašić koji i čini mi se pred nekim padom u karijeri, oprostio se i Mančkić koji vjerojatno više i fizički je znam da ne može na obe strane. Tako da neki igrači su se oprostili, mislim da Rakitić još nije blizu tome, ali Modrića bi se sigurno trebalo malo tankirati. Da, ono, Ronaldo varijant. Čuvat ga možda i do samog prvenstva. To jest dat mu sad jedan period i jednu ljeto pauze. Dobro. Ima nekih taktičkih pikanterija. Mi ćemo kao uvod vidjeti prvo video koje je napravio Bruce Wayne, vidimo što se događalo tijekom ove utakmice, ali i naznačit sa videom jedan zapravo potencijalno i u budućnosti velik problem.
svita bilo, čini mi se očito, ono samo smo potvrdili što smo mi govorili, dakle, Hrvatska je u nekom trenu izgubila konture igre, Rog na desnom beku nije postavio jednu offside zamku kako spada, to su svi ti izostanci, mislim da je igrao jedva, znaš, bilo bi vjerojatno malo bolje, ali njega smo isto vidjeli, i zapravo se samo potvrdilo da nemamo širok kadar igrača. Onda naravno i taktika izgleda tako kako izgleda, a kad se to spoji sa nevjerojatno ambicioznom filozofijom koja se nametnula prije početka, sve se to spojilo u neki taj fijasko. Ne? Ali jedna stvar treba, što se vjerojatno neće ponoviti, da se razumijemo, ali jedna stvar treba brinuti za budućnost, a to su prekidi. Naime, mi smo i na samom svjetskom prvenstvu imali strašno puno problema s prekidima. Gotovo sve golove do finala smo dobili iz prekida i još smo imali onu situaciju osim prvi gol protiv Rusije, onu situaciju protiv Engleza, da je Stone skoro dao gol jer je očišćeno sa crte. Imali smo puno i opasnih situacija na kornerima, na slobodnim udarcima itd. I sad, se to može riješiti ili je to nešto što će nas pratiti, kako to riješiti? Gdje mi tu griješimo? Pa mislim da bi se moralo moći riješiti. Jel' tako? Jer, mi smo visoka reprezentacija. Da, i to su ono, standardne situacije u kojima znaš što te čeka. Mislim, pa evo smo za primjer Španjolca. Španjolci su pobjedili Engleze na prekidu u kojem su jasno vidjeli šta Englezi rade u obrani tijekom prekida. I oni su ih izigrali tako da ovo što sam i zabio gol. Španjolci su nama iste stvari napravili, vidjeli su stvari kako se mi krećemo, ne samo u prekidima, nego ono, vidjeli su ovo, Rog je tamo, sada nije više Vrsaljko, overloada je tu stranu, onda prebaci na drugu stranu gdje je Pivarić sam preti Asensija, nema šansa da ga zaustavi. I ono, eksplodirale su te situacije i na kraju Asensija od zadnjih 5 golova sudjelovao u svih 5. I ono, vidi sa se scoutingom i nekakvim radom može nešto napraviti, sad zašto mi nemamo uigrane situacije iz prekida, praktički ni u napadu ni u obrani, to mi nije jasno. Da, to se, jednostavno mislim da bi tu se trebalo kupiti nešto znanja. Da mi moramo, slično kao što su napravili Englezi prije svjetskog prvenstva, kao što rade druge reprezentacije, kupiti stručnjaka za prekid. Mm. I da sam neko u HNS-u, to bi bila prva stvar koju bi ja napravio. Jer to je situacija, za mene su prekidi nešto što se može raditi neovisno od svega ostalog. Tu logik, ne trebaš razvijati logiku igre, razumijevanje igrača itd. To se i zove standardne situacije, zato što su uvijek iste. Udaljenost od kornera uvijek ista, udaljenost od opasnih slobodnih udara je uvijek manje više ista. To čak da li što nije ni potreba. To treba doći neko ko će to ljude naučiti. Ne? Tako da mislim da je to nešto o čemu moramo razmišljati. Ne? Ajmo sad sljedeći dio, a to je pogled prema budućnosti, što bi nas moglo čekat. I zapravo zanimljive su bile izjave Dalića. Znači, Dalić je ono za mene prvo je rekao, bit će nam teško nakon prvenstva jer igrači su dosta nespremni itd. Onda smo očito odlučili da ovi najbolji mladi igrači koji su nešto spremni trebaju igrati za mladu selekciju. Ok, to razumijem, imaju što šanse kvalificirati na Euro i došli smo sa manje više istom jezgrom omčite za koji smo znali da su nespremni, kao što je sam Dalić rekao. I onda je poslije utakmice svalio krivicu, čini mi se, na igrače. E sad, ne sviđa mi se to. Da, pa mislim, općenito, i ne meni se ne sviđa općenito ni kako bi to rekao, početna postava koja je stavlja. Naprimjer, nakon utakmice u mediji smo mogli vidjeti Kovačića treba izbaciti za prezentacije, Roga treba izbaciti za prezentacije. Ali mislim, ti ljudi nisu ništa krivi. Tipa Kovačić je cijelo prvenstvo igrao u situacijama koje mu nisu povoljne. U situacijama gdje mi napadamo, ono, ne znam, sa 70% lopte u nekim kratkim intervalima i gdje Kovačić realno nije dobar. Toliko kao što je dobar, ne znam, Modrić ili bilo koji neki drugi naš veznjak, jer njemu treba puno više prostora, da smo protiv Portugala koliko može biti dobar. I onda se dogodi situacija protiv Španjolske gdje igra na krilu na kojem nije nikad igrao, gdje se ne može snaći, odigra kriminalnu utakmicu, mediji ga razapinju i što najgore još u obrani odigra, jer vidi se u nekakvim situacijama koliko u stvari lijevi bek, pošto Španjolci igraju dosta visoko s njima, mu bježi i on uopće ne pokriva, znači doslovno on ne čuva nikoga u obrani u nekim situacijama. I onda je Kovačić razapet zbog neke situacije u kojoj se nije trebao ni naći. Da, kad se igračima počne izmišljati pozicije da vodi u neprirodne situacije, teško da se mogu snaći u datom vremenu. Da. A u Rogu mislim ne trebamo ne pričati. Da, mislim, ono, teoretski ti bi mogao reći dobro, Rog ima tu brzinu, može trčati s loptom u nogama, ima potencijal posle desni bek, ali on nema jednostavno, ne razmišlja logikom desni bek. Da, pa mislim da i Miho ima na svom tekstu situaciju gdje je Isko
Znači, doslovno njega izvukao s pozicije, totalno ga izbacio iz obrane i ono, to su situacije u kojima se on ne može snaći, jer nije nikad igrao bočnu poziciju. Dobro, i sad, koliko onda je krivice na Daliću za sve ovo što se dogodilo? Pa ja bih rekao da je dosta krivice. Ja mislim, ti si krenuo kao prvo u visoki pressing i dosta jaki pressing na španjolsku reprezentaciju, pa koja je vjerojatno ili najbolja ili druga najbolja na svijetu, tamo pitanje u kojoj su situaciji Njemci. Da. I, ono, i na kraju cijeli taj kadar, to su neke dvije njegove velike greške. Tako da velika je krivica na njemu. Da, ja bih isto rekao da ono što ja, sad da se malo osvrnem ono što je Lovren rekao, da mediji su preburno reagirali i tako dalje. Da, on je to čak i prije, znači čim je utakmica završila, on je to odmah izbacio. Da. Ja se s time ne slažem. Ja uopće nisam vidio tu preburnu medijsku reakciju. Ne? Vidio sam neki naši portali su prozivali Engleze za njihovu reakciju. Pa dobro, Engleze su uvijek sa svakim vole na šali. Ne? Tako da, mislim, što bi oni radili svoje reprezentacije, to bi bio totalni. Znači, ljudi ne bi se smijeli vratiti doma da se da. Mi to dogodilo. Mislim, moramo biti svjesni da smo mi kao vice prvaci svijeta izgubili 2 mjeseca poslije prvenstva 6-0. Ono što je moja najveća zamjerka, jer Liga nacija, mislim da se to vidilo i igri svih drugih reprezentacija, je tek malo više prijateljskih utakmica zapravo. Svi su je tako nekako tretirali. Ne? Moja najveća zamjerka je rasprodaja ugleda. Jer ti zapravo si mogao temeljem toga što si bio svjetski vice prva izgraditi svoj brand na način da možda neke utakmice protiv manjih reprezentacija dobiš prije nego započnu. Da one dođu sa strahom, da ih se lađe. Tebe nakon što izgubiš 6-0, tamo ne protiv Španjolske, zapravo se više niko nema što bojiti. Da. Pa da, upravo to, mislim, pričali smo kratko ono, da moguće da i na Modrićeve šanse za zlatnu loptu će utjecati ovo. Da. Pogotovo, mislim, sad ne znam kad točno se glasa za Ballon d'Or, ali tipa ako se glasa u ovom periodu, sada u iduća 2 tjedna ili neko, nešto tako, dosta ljudi, mislim, koji tako prate sport, ja znamo da glasaju i igrači i treneri i to, mislim, na njih će puno utjecati ovaj sadašnji rezultat. Jer to je baš pljuska. To je baš pljuska. E sad, samo da ponovimo zašto je taj poraz još i administrativno opasan. Naime, pravila kažu sljedeće. Liga nacija daje poredak nositelja u kvalifikacijama za euro. Dakle, stvar funkcionira ovako. 10 najboljih ekipa iz Lige nacija su 10 nositelja iz prvog pota. 5 najboljih, dakle 4 pobjednika grupe i najbolji drugi, će biti u grupi gdje je 5. Biće dakle 10 grupa, 5 grupa od 5 momčadi, 6 grupa, 5 grupa od 6 momčadi. I to će biti 55 nacija koje igraju kvalifikacije za euro. Znači dvije ekipe iz grupe A Lige nacija će biti u potu 2. Island sigurno. Jer oni su izgubili 6-0 od Švicarske, 3-0 od Belgije i oni su tamo. Ali sad smo i mi druga najgora ekipa i nama bi se moglo dogoditi, recimo, teoretski neka skupina, Francuska i iz pota 3 neka reprezentacija tipa Republika Irska. Ili, šta ja znam, Rumunjska. Znači neko s kime se mučiš. Ne? I to bi bilo dobro izbjeći. Ako već ne možemo biti jedni od ovih top 5, da imamo grupu sa 5 momčadi i tak dalje, jer očito nećemo se kvalificirati, to jest, možda je to pravno, Španjolci će biti prvi u našoj grupi. Da, mislim, Španjolci već imaju 2 pobjede, obe u gostima na Wembleyu i doma protiv nas, 6-0, tako. Da, dakle, Španjolci će biti prvi, mi očito nećemo ići na taj završni turnir, ako se nešto drastično ne bi dogodilo, što je moguće, ali nije baš vjerojatno, ne. Ali, kažem, bilo bi jako, jako loše potpuno zapostaviti Ligu nacije i reći ok, ovo su prijateljske utakmice, jer taj scenarij da budemo 11. ili 12. reprezentacije bi nas moglo ono dovesti u veliki škrip. Da, da, ne sviđa se, nema je to čak i ne znajući, na primjer, taj podatak da se nositelji tako definiraju, ne sviđa mi se da se Dalić postavio prije tih utakmica kao ono, testirat ćemo nove igrače, spremit ćemo se za... Ali nismo testirali nove igrače. Da, ono, ko spremit ćemo se za kvalifikacije. Ovo je ipak neko službeno natjecanje koje je UEFA organizirala, tako da tako bi ga trebalo i tretirati. Ali još i treća stvar, mi ćemo, doduše sad protiv Engleske neće biti publike, ali mi kroz skupinu A, ovu najjaču skupinu, imamo priliku da nam dođe reprezentacija poput Engleske i Španjolske. Da. Mislim, meni to koje imam priliku sada otići na stadion i gledati Englesku nešto znači. Nije mi sve jedno da li igramo protiv Engleske i Španjolske ili igramo protiv kojoj grupi B, Sjeverna Irska i recimo, koja je tamo
još solidan. Da, Rumunjska. Sjeverna Irska, dobro, Rumunjska je ono i poslije. Ili Sjeverna Irska i Rusija. Znači, nije mi sve da li igram protiv Sjeverne Irske i Rusije ili protiv Njemačke, Španjolske, Engleske ili Francuske. Da. To mi nešto znači. Ne vjerujem da sam jedini. Dakle, posjeta stadionu je bitna, sponzori su bitni, renome reprezentacije je bitan itd. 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 Možda se sad to čini ne baš jako važno, ali mislim da je u perspektivi to vrlo, vrlo važno. I mislim da smo mi zapravo ovim porazom na tom planu, u širnom smislu, renome planu, ali pogotovo ovo u kontekstu kvalifikacija i mjesta u potu, smo se nanijeli veliku štetu. I to je ono što mene muči. Ne muči me to da bi sad, šta, oni su najgori, oni nisu najgori na listi svjetskog prvenstva. Ali jednom utakmicom sam si potencijalno nanio veliku štetu i rekao bih da se zapravo i ne priča o tome dovoljno. Pa koja je to potencijalno ta šteta? Da je, mislim, šteta dugoročna, ono, dugoročnija nego što sam mislio. Mislim, sjetimo se kad je Engleska pobjedila Njemačku 5-0. Koliko je stvari to prodrmalo Njemačkoj, koliko su oni, mislim, to je bio jedan od tih katalizatora i neuspjeh 2004. Tako da sve to nekako išlo u komadu i oni su bili svjesni u stvari kakav je to poraz. Tako da moja interpretacija je da Zlatko Dalić nije, da je potpuno krivo sve napravio. U smislu, ok, čovjek kad si izgubio 6-0 i da je Lovren krivo napravio i da svi oni zapravo su propustili jednu priliku reći ok, ovo nam je sad pljuska da znamo da moramo potpuno drugačije. Da moramo ozbiljno i u ove utakmice, jer nam se u trenu može dogoditi da preko Lige nacije ne idemo na Evropsko prvenstvo i da u grupi sad jedno moramo biti prvi ili drugi jer više nema baraža, a da grupa bude vrlo opasna. Ne, nalik na onu, Engleska Rusija. Ko zadnji put kad nismo otišli na veliko natjecanje. I da to nije tako mala opasnost. Nekako mi se čini da nema dovoljno svijesti o tom. Evo, to je moja najveća zamjerka. Da, za Engleska Ukrajina bilo. S Rusijom smo... Engleska Ukrajina, tako, Engleska. Ali evo, recimo, to bi se isto moglo ponoviti. Tako neka skupa. Znači... Da. Zašto sebi otežiti? Da, nije baš bezazleno. Okej, ajmo samo zaključno reći. Mislim, i ono što smo s community pokupili, da su tri neka zaključka. Prvo, ovakav poraz se može dogoditi reprezentaciji poput naše, zato jer imamo toliko visoki pik, kad imamo najboljih 11, ali i duboki podrum kad nemamo najboljih 11, jer zbog toga što smo mala nacija ne možemo imati široku paletu igrača. Da. Jer to nešto oko čega se možemo složiti. Apsolutno. Okay. Druga stvar, da li će pristup utakmici i taktika su bili jako promašeni i njegova samo kritika je tu izostala. Da, jer samo da sam dodao na to da tipa ne svećam šta jedva radi u reprezentaciji. Ako ste njega zove da ti pokira poziciju stopera i beka, i ono, i ne staviš ga na beka kad se ozlijedi prvi desni bek. To mi je ono, totalno situacija koju ne razumijem. Okay. I treći zaključak, za mene možda i najvažniji, je taj da je ovaj poraz potencijalno teži nego ste misli i čini mi se da nekako ne postoji dovoljna svijest o potencijalu tog poraza i za kvalifikacijski ciklus. Evo se možemo složiti oko da. Tri zaključka. Ok, to je to. Neka tri zaključka smo iznijeli i zašto je poraz zapravo teži nego se misli, zašto se nije dobro pristupilo i zašto zapravo mediji nisu baš jako krivi za to. Tako da, to je to što se nas tiče. Naravno, bit će emisija iz sljedećeg tjedna, vraćamo se klupskom nogometu i svemu onome što se u njemu događa. Tako da, sljedeći tjedan smo ponovo tu. Ništa, do tada. Adi.